sam našim organizatorima koji posljednji put pokušavaju nama u Sarajevu i Bosni i Hercegovini da približe svjetske trendove. Kanton Sarajevo će sigurno uvijek biti partner sličnih programa, ne samo Unlimited, nego svih zdravih projekata koji našem kantonu, našem gradu, našoj Bosni i Hercegovini donose prosperitet. Posebno nam je drago da podržavamo priče koje se tiču pomaka i progresa i razvoja bosansko-hercegovačkog društva. Jedan od takvih pokušaja jeste i Unlimited, iz razloga što okuplja ljude koji misle kako bosansko-hercegovačko društvo naprijediti kroz digitalizaciju, kroz poduzetništvo i kako to sve umrežiti na način da budemo svi orijentirani ka customer experience-u i kako da ovo društvo reinventira sebe u periodu koji je pred nama.